Kome odgovara odluka Ustavnog suda vezana uz zorana Milanovića čini se isključivo Hrvatskoj demokratskoj zajednici što je i mišljenje dobrog dijela građana. U jednoj online anketi njih više od 200 tisuća glasovalo je, a više od 70% ne slaže se s odlukom Ustavnog suda. I još prije mjesec dana isti sud je kazao kako će Milanović moći biti mandatar nakon izbora dok njegov potencijalni angažman kao predsjednika vlade uopće nije bio ni upitan ukoliko ga netko drugi predloži. Nakon izbora stvari su se očigledno promijenile nakon što se pojavila mogućnost udruživanja čitave donedavne oporbe protiv HDZ-a i stvaranja manjinske vlade koja bi riješila nekoliko ključnih problema poput izbornog zakona, glavnog državnog odjetnika i drugih, te raspisala za godinu dana izbore. Sve će jasno je ovisiti o odluci domovinskog pokreta, pred im je predsjedništom jedna od najbitnijih političkih odluka u povijesti Hrvatske države. Ranije su već istaknuli kako će pregovorima pristupiti ozbiljno, ne radeći ustupke kada su u pitanju programska načela. Je li odluka Ustavnog suda pokušaj državnog udara? Može li Hrvatska podnijeti još jedan mandat Andreja Plenkovića i nagomilanu korupciju u javnoj upravi i pravosuđu? Svi se nadaju, znači se uskoro. Građani su svoje na izborima rekli. HDZ, unato cilnim projektima i milijardama, navodno uloženim u Hrvatsku, nije dobio podršku većine njih. A u demokraciji to bi nešto trebalo značiti.